Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar dan. Otvoren je poziv na radionicu Kulturna i povijesna baština kao dio turističke ponude u okviru koje će se raspravljati o kulturnoj i povijesnoj baštini kao dijelu turističke ponude, odnosno načinima kako baštinu učiniti vidljivom i prepoznatljivom, tako da se ni na koji način ne ugrozi njezino čuvanje. Tim povodom ispred Ureda za europske integracije Vlade županije Zapadnohercegovačke gošća današnjih Vijesti Plus je gospođa Ana Soldo, jedna od organizatorica spomenute radionice. Gospođo Soldo, dobrodošli na frekvenciji običnog radija i dobar dan vam želimo. Dobar dan i lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo, na početku našeg razgovora možete li nam reći nešto više o ovoj spomenutoj radionici, kako se rodila ideja i koji je glavni cilj? Pa ova radionica je zapravo nastavak aktivnosti u okviru projekta koji se događa u našoj županiji. Projekt je jako važan za razvoj turizma i naziva se Razvoj i diversifikacija turističke ponude u županiji Zapadnohercegovačkoj. Ovaj projekt je podržan od vlade Švicarske kroz projekt Market Makers. I taj projekt zapravo podržava neke specifične promjene unutar sustava u Bosni i Hercegovini. I u okviru ovog projekta glavni cilj je zapravo izraditi plan razvoja turizma u županiji Zapadnohercegovačkoj. Tako da smo bili prinuđeni organizirati jako puno radionica sa različitim temama i imali smo jako puno terena, jako puno komunikacije sa lokalnom zajednicom. Ovaj put u ovoj radionici se radi o kulturnoj i povijesnoj baštini kao dijelu turističke ponude. Baština, znači, u okviru radionice izlaganja će biti bazirana na primjerima dobre prakse, kako baštinu učiniti vidljivom i prepoznatljivom, a ujedno i očuvati njezine osnovne vrijednosti. Cilj ove radionice jest lokalnu zajednicu aktivirati u namjenskoj upotrebi kulturne i povijesne baštine kojom zaista naša domovina obiluje. Radionicu će predvoditi stručnjakinja iz područja interpretacije baštine, kulturnog turizma i menadžmenta, gospođa Dragana Lucija Ratković-Ajdemir. Evo, kao što ste spomenuli, dakle, još jednu posebnu važnost pridodaje to da će radionicu voditi Dragana Lucija Ratković-Ajdemir, stručnjakinja u području interpretacije baštine, kulturnog turizma i menadžmenta. Radionica se održava 9. siječnja u konferencijskoj dvorani Ureda Vlade Županije Zapadnohercegovačke za europske integracije. Adresa Fradidaka Buntića, broj 14, Široki Brijeg, s početkom u 11 sati. Za koga je sve radionica zapravo otvorena? Jesu li bile potrebne prijave za sudjelovanje? Pa zbog samog mjesta i kapaciteta našeg ureda bilo je potrebno zapravo javiti se na naš ured i prijaviti se na radionicu, a namijenjena je zapravo više javnim tijelima u županiji Zapadnohercegovačkoj koji se na neki način direktno ili indirektno dotiču kulturnog i povijesnog nasljeđa, muzejima, galerijama, sveučilišnoj zajednici, posebnim naglaskom na likovnu akademiju u Širokom Brijegu, zatim naravno neizbježnom nevladinom sektoru i koji se dotiču ovog sektora, te svim ljubiteljima kulturne i povijesne baštine, naravno da pogledaju na našu stranicu Ureda Vlade Županije Zapadnohercegovačke za europske integracije, pronađu informacije o ovoj radionici i kontaktiraju nas kako bi rezervirali svoje mjesto. A sami ste spomenuli da naša država obiluje kulturnom baštinom i kulturom je bogata. Što biste vi onako izdvojili kao prednost kada je u pitanju zapravo kulturna baština Bosne i Hercegovine? Pa Bosna i Hercegovina je u mnogo čemu posebna. Nekako se nalazimo na samom raskršću, mogu reći, i različitih civilizacija. I tako da su mnoge civilizacije ostavile bogate tragove kulturne i povijesne koje su jako zanimljive i mogu reći da su na neki način i već prepoznate u turističkim globalnim kretanjima.
jer to vidimo i kroz posjete i Starom mostu i Počitelju i ostalim dijelovima Hercegovine, dok je ovaj dio zapadne Hercegovine nekako ostao zapostavljen. Ne znam, možda je to i dobar način da se sad postave dobri korijeni. Mislim da konkretno u cijeloj Bosni i Hercegovini sa dobrim nekim umrežavanjima, dijeljenjima iskustava, zatim poticajem od strane nadležnih institucija, međunarodnim i europskim fondovima koji nam evo trenutno stoje na raspolaganju, možemo ovu podlogu koju naša zemlja zaista ima, možemo je pretvoriti, to jest u istinitu destinaciju kulturnog turizma. A na kraju našeg razgovora, što poručiti našim slušateljima kada je riječ o kulturi? Pa evo, mislim da svi se nekako trebamo aktivirati, prepoznati zapravo ono što nas okružuje i sve ovo što se nalazi oko nas, očuvati naša kulturna i povijesna dobra i pomoći lokalnoj zajednici u afirmaciji kulturne i povijesne baštine kao dijela turističke ponude. Gospođo Soldo, hvala vam na odvojenom vremenu, puno sreće pri realizaciji spomenute radionice, ali naravno i svakog idućeg projekta. Hvala vama. Gošć je današnjih Vijesti Plus ispred Ureda za europske integracije Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke bila je gospođa Ana Soldo, s kojom smo razgovarali o radionici Kulturna i povijesna baština kao dio turističke ponude, koja se održava 9. siječnja u Širokom Brijegu s početkom u 11. sati. Ostanite i dalje uz običajne radio, slijedi nam kratak reklamni blok, a potom slušamo najbolju domaću glazbu.